Prijeteći palicom, maskirana dvojica, jedan 18-godišnjak i jedan maloljetnik, opljačkali su benzinsku crpku u Kumičićevoj ulici. Očito današnja stvarnost kako Hrvatske, tako i Slavonskog Broda. To je strašno, to je odvratno. To je i rade, kad je mladež koja nije zaposlena, mora ukrast, mora preživljavati. Normalno da je tako, sve gori i gori. Da. Ne da. Odgoj omladne. To je zlo. Zato što su kriminalci, ono, zašto bi pljačkali, mislim, to, kako je to pitanje? Ja ne pljačkam zašto nisam kriminalac, ono, ima 100 ljudi, 100 čudi. Nisam ni čula o pljački. Mislim da je razlog što nemaju novaca. Možda im nije život onako kako su zamislili. Pa bi željeli više novaca ili nezadovoljni su sa svojim životom. Zaposlenost, opijanje mladih. Ja mislim, ekonomska situacija. Ubrzo nakon dojave policijski službenici uočili su mušku osobu koja se dala u bijeg ugledavši policiju, no koja je odmah potom sustignuta i uhićena, dok je drugi razbojnik maloljetnik pronađen naknadno. Sinoć oko 21.15 u benzinskoj postaji u Kumičićevoj u Slavonskom Brodu dogodilo se razbojništvo. Dvije maskirane muške osobe ušle su u prostorije benzinske postaje i uz prijetnju zaposlenici oduzeli novac i pobjegli. Pravovremena dojava i intervencija policijskih službenika rezultirala je zapravo pravodobnim otkrivanjem počinitelja. U navedenom događaju nitko nije ozlijeđen. Oduzeti novac iznad 1000 kuna bit će vraćen oštećenom, a policijski službenici nastavljaju dalje kriminalističko istraživanje.